načelnik, župan, dragi novinari, kolege iz Petrola i normalno svi poslovni partneri. Baš nam je drago da možemo danas, jako nam ne sije sunce, otvoriti ovu vjetrolektranu u Ljubač. Zaista je nešto posebno stajati ovdje u društvu tih veličanstvenih vjetrnjača. Moram reći nekoliko riječi u našem putu prema ovom vjetroparku i njegovom značaju. Naime, današnji događaj nije slučajnost, rezultat je odličnih koraka grupe Petrol prema energetskoj tranziciji.